Proučavanje biblijskih proročanstava o posljednjim vremenima ključno je za razumijevanje šireg narativa ljudske povijesti i našeg mjesta u njoj. Ova proročanstva, koja se nalaze u knjigama poput Danijela i Otkrivenja, nude uvid u razvoj budućih događaja i konačnu pobjedu dobra nad zlom. Udubljujući se u ove tekstove, vjernici mogu steći dublje razumijevanje Božjeg plana za čovječanstvo i sigurnost da će božanska pravda prevladati. Ovo razumijevanje može pružiti utjehu i nadu u svijetu često ispunjenom neizvjesnošću i nemirom. Nadalje, bavljenje proročanstvima o posljednjim vremenima potiče duhovnu spremnost i etički život. Kako ovi stihovi naglašavaju važnost budnosti i moralnog integriteta, oni nadahnjuju pojedince da razmisle o vlastitim životima i usklade svoja djela sa svojom vjerom. Ovaj proaktivni pristup ne samo da jača osobnu vjeru, nego i potiče osjećaj zajedništva među vjernicima koji dijele zajedničku viziju budućnosti. U konačnici, proučavanje ovih proročanstava može promijeniti način na koji percipiramo trenutne događaje i motivirati nas da živimo sa svrhom i uvjerenjem